Slavonijom Hrvatskom ne može više ovako igrati. Želimo im poručiti, znači sve one zahtjeve koje smo već govorili više puta, ali jednostavno evo, ova vlada, ministarstvo jednostavno se oglušuje na to. Danas je ovaj sveti dan nedjelja i ovaj prosvjed upozorenja. Meni će biti drago i računam da će sve proći u najboljem redu. Zahvaljujem se vama, zahvaljujem se cijeloj Hrvatskoj, zahvaljujem se Vinkovcima, zahvaljujem se policiji što je ovako dopustila ipak da dođemo u srce ovdje Slavonije, u srce Vinkovaca. Protiv nikoga ništa nemamo, želimo samo pomoći vama, želimo pomoći ovom napaćenom narodu i reći dosta! Naša traženja, ono što mi želimo, znači to je sve normalno. Ne može niko reći mi tražimo nešto normalno. Danas smo se po prilici okupili i rekli smo da Svinjska afrička kuga došla je prije par mjeseci u Cavtariju, tamo je trebalo zaustaviti, tamo se trebalo boriti protiv nje. Ministarstvo nema snage, niti zna, niti morala, ni ona je mogla zaustaviti. Trebali su napraviti daleko puno više nego što su napravili. Ovo je ništa. Oni po selima idu, ubijaju zdrave životinje. Da li je to pametno? Ovo je van svake pameti. Mi svi znamo, svinje se voze kroz cijelu Slavoniju, zaražene svinje. Zarazuju cijelu Slavoniju, iz dana u dan negdje se plavi neko žarište. Možemo zahvaliti gospodinu Grliću Radmanu i njegove firmi koja voza svinje po cijeloj Slavoniji. Ne udeknu. Ne. Evo mogu vam reći, tako, ne tako, Priško, unazad mjesec dana, mjesec i pol, došao sam iz Njemačke, pričao sam ljudima velikima, veterinarima, svinjogojcima, zna se kako se svinje prevoze. Svinje se prevoze u najlonskim vrećama, vakum zatvorenim, a prevoze se u kamionima, hladnjačama, ne ovako kao naš Cios, što prevozi, recimo, željezo i tako dalje. Ovo je jednostavno sramota i nećemo dozvoliti i borit ćemo se do kraja. Dogodne vi budete podržavali, bit ću sa vama. Kad mi kažete vi dosta, ja ću onda reći dosta. Ne bojim se nikoga i ja sam to pokrovac Tomislav i ja se jednostavno prodam za novac. Nikada se nisam prodao i neću. Meni je žao. Uzima vaš novac, a ništa ne radi za ovu poljoprivredu. Ne radi ništa. I odrugi, ostale udruge, ovim ih putem prozivam svinjogojske. Gdje ste? Gdje su vaši potomci? Gdje su vaše vođe? Zašto danas nisu tu? Ispričavam se onima koji jesu tu sa nama, ali jako ih puno ima koji su na proračunu Republike Hrvatske, a za vas i za nas, za Slavoniju, ništa nisu napravili. Tako je! Evo reći samo u kratkim crtama, znači naši zahtjevi po pitanju i svinjogojaca i ratara. Želimo da se ova situacija što prije smiri, želimo da se ponovo po našim selima krene sa našim tradicionalnim kulinjem, sa našim tradicionalnim svinjokoljama. Želimo da se prestane sa eutanazijom zdravih svinja i tražimo od vlade, ministarstva poljoprivrede da zdrave svinje idu kao nekada u otkup, a ne ubijanje, eutanazije, gdje ljudi neće dobiti onaj novac gdje su se mjesecima mučili, hranili svoje svinje. Sram ih bilo! Znači, poslije ovoga danas skupa, ovoga mirnoga prosvjeda, idemo dalje, idemo poslije svih sveti, tražit ćemo sastanak sa vladom Republike Hrvatske, jer ja mislim da vlada treba više znati šta se radi na terenu i gospodin Plenković više treba posjećivati slavonska sela, obilaziti, da vidi gdje je to ministarstvo poljoprivrede pogriješilo i zašto se afrička kuga pojavila na toliko mjesta. Mi imamo ovdje jedno mjesto gdje se spaljuju narkotici. To je Nexi grupa u Našicama. Zašto te se svinje koje su ubijene, zaražene, zašto se ne voze tu i od razlike novaca, zašto se ne da seljacima, nego gospodin Grlić Radman vozi daleko Karlovac i ne znam već gdje, ni ne znamo gdje je to. Nećemo više to na takav način dopustiti. Evo, javam se.
Ja vam se zahvaljujem i vidimo se posle svih sveti. Želim svima vama sve najbolje. Želim da jednostavno u krugu svoje obitelji provedete dane svih svetih, dane mrtvih, onako kako smo mi Hrvati naučili.